Dobar dan, ja sam Mate Kosor i u ovom videu pokazat ću vam kako možemo istražiti površinu jednog nepravilnog oblika sa slike. I to dosta precizno, na primjer ako se služimo ravnalom i šestarom ili ako imamo istaknutu koordinatnu mrežu. Evo za početak želim vam pokazati zašto je dovoljno mjeriti visine toga tijela kada ga postavimo u određenu koordinatni sustav, odnosno kad ga orijentiramo gore-dolje. Evo, vi znate da je određeni integral povezan sa površinom. O tome sam pričao u drugom videu koji možete ovdje pristupiti klikom na karticu. E sad, znači ako imam ovako nekako neki nepravilan oblik i tražim njegovu površinu, onda ja mogu granice nekako istaknuti. Ovdje ova lijeva točka sasvim je odgovara koordinati A, a ova sasvim desna koordinati X je jednako B. A ove ovdje, pogledajte, rubove, one nekako određuju neke funkcije, to su grafovi nekakvih funkcija. Ovdje tu rubove, evo gornji sam označio plavo i neka mi je to graf funkcije, ja ću reći F. A ovaj donji, označen s crvenim, neka je to graf funkcije koju ću ovdje zvati sa g. I onda sad, znači, a to sam pokazao isto tako u jednom drugom videu koji je dostupan klikom na karticu, ako želimo odrediti površinu ovog ovdje područja na temelju ovih dviju funkcija f i g, onda tu površinu možemo izraziti kao određeni integral funkcije f minus g, dakle pišem f minus g dx. A što mi je to f minus g ovdje na slici? Pogledajte ovdje, imam ovu ovdje visinu, to mi je g od x za nekakav istaknuti parametar x ovdje, a ova druga visina, ova veća ovdje, pogledajte, to je f od x. Dakle, ova razlika visina, a to je baš ova visina zelenog područja, odgovara f minus g. Dakle, ovaj f minus g je upravo zelena visina. Dakle, da bi odredili ovu površinu, nije potrebno znati funkcije f i g, nego je dovoljno poznavati ovu funkciju visine, zato što je površina integral ove funkcije visine ovdje. I sad ćemo to primijeniti ovdje u našem primjeru. Ovdje vam pokazujem, znači, što ćemo točno raditi u ovom videu. Istražit ćemo površinu ovih ovdje nepravilnih oblika. To su takozvana brodska rebra ili brodske linije. I svaka ova označena linija mi zadaje jedno nepravilno područje kojem ću željeti odrediti površinu, barem približno. S obzirom da ja sad ne znam ovdje točno sve visine, ne mogu nikako očitati funkciju svih visina za sve parametre, ja ću ovdje uzeti nekoliko visina, takozvanu diskretizaciju funkcije, i onda nekoliko tih nekoliko visina iskoristiti jednu od numeričkih formula i onda uz pomoć, na primjer, Simpsonove ili trapezne formule dobiti ovdje tu površinu. Evo, pogledajte ovdje sad dalje. Ovdje ću ja sad odabrati rebro sa oznakom 0. I ja ću sad istaknuti, pogledajte, ovdje imam nekakvu gornju granicu ovdje tog rebra i donju granicu ovdje ovako ću istaknuti crveno. Vidite, tu je odmah oznaka ova 0. Očito je ovdje granica sasvim lijevo u ovoj ovdje istaknutoj zelenoj točki, a granica sasvim desno u ovoj tu pravcu. Pogledajte ovdje, sam ga istaknuo isto tako zelenom u desnom dijelu. I sad, s obzirom da su ovo poprešni presjeci, svaki od ovih poprešnih presjeka je simetričan, pogledajte. Znači, zapravo površina poprešnog presjeka ovdje kod oznake 0 je upravo veća
jer i ovdje na lijevoj, desnoj strani, ispričavam se, isto tako imamo ovako nešto. Ali, da bi nam nekako to izgledalo, da bi bilo manje na slici linija, onda su te linije do neke mjere, vidite ovdje od oznake 0 do 5 na lijevoj strani, a od oznake 6 do 10 na desnoj strani. Tako da ću ja ovdje mjeriti zapravo samo te poprečne presjeke u lijevom dijelu, a onda kad god mi treba ja mogu pomnožiti s 2 da dobijem ukupan poprečni presjek, ili ja kasnije ako ću izračunati zapremninu broda također, onda mi je dovoljno samo pomnožiti sa 2. Dakle, vratio sam se sad na lijevu stranu i kao što je istaknuto, dovoljno mi je mjeriti visine da bih mogao odrediti ovdje ovu površinu poprečnog presjeka. E sad, ako vi imate ovakvu sliku na papiru, vi možete mjeriti sa mjerilom, sa šestarom ili sa ravnalom. Tako da, ako imate tu negdje mjerilo, usporedite ove visine s tim mjerilom. A ovdje sa slike ja ću uzeti da mi je visina svakog ovog, vidite ovdje, pravokutnika 1 i njegova širina da je 1. Uzet ću ovdje da mi je ovo, na primjer, x 0 i mjerit ću visine. Ova ovdje visina, pogledajte, imam 1, 2, 3, ovdje imam skoro 0,5, dakle 0,4, znači 3,4, još ovih ovdje gore malo, to mi je još nekih 0,5, znači napisat ću ovdje da je visina u ovoj točki x jednako 0, 3,9. Zatim ću se pomaknuti ovdje kod x je jednako minus 1. I ovdje ću mjeriti visinu. U ovom slučaju imam 1, 2. Ovdje recimo da mi je oko 0,6. Znači 2,6 i ovdje gore opet 0,4 recimo. To je 3,0. Ovdje, tu na minus 2. Tu mi je visina 1, otprilike 1,9. I ovdje na kraju mi je visina 0. To je baš, čini mi se, ovdje u minus 3. Ja sam sad tu istaknuo, znači, 3x vrijednosti sa visinama. Mogu bi ih i više ako želim biti precizniji. Ali, recimo, ako želim odrediti ukupnu zapremninu ovog cijelog brodskog trupa, onda trebam odrediti, dakle, nekako površine svih ovih krivulja, svih oblika zadanih krivuljama. I onda imam dosta posla, ja ću se ovdje nekako zaustaviti na ovako gruboj diskretizaciji i pokušat ću iskoristiti ovu diskretizaciju tako da numeričkom nekom formulom, a ja ću preferirati Simpsonovu formulu kad god je to moguće, odredim površine. Recimo ovog ovdje oblika za početak. E sad, da bih mogao iskoristiti Simpsonovu formulu, ovdje bi trebao imati paran broj podsegmenata, a vidite ovdje ja imam jedan podsegment, drugi i treći, dakle to je neparan broj podsegmenata. I sad imamo opcije što napraviti. Jedna je mogućnost da kao u ovom drugom primjeru koji je ovdje pokazan klikom gore na karticu, da iskoristim na primjer ova ovdje neka dva, na primjer ova zadnja dva podsegmenta da iskoristim za Simpsonovu formulu, a ovaj prvi da iskoristim za trapeznu formulu ili da radim sa tri trapezne formule. Ja očekujem bolju točnost kod Simpsonove formule jer ona uzima u obzir zakrivljenost ovih linija. Tako da tamo gdje su te linije zakrivljene, gdje nisu ravne, tamo će Simpsonova formula biti bolja od trapezne formule. Ali možete i vizualno procijeniti. Ja ću to ovdje istaknuti s ovom ružičastom bojom. Trapezna linija uzima u obzir krivulju koja je pravac između rubova. Dakle, ako uzimam
tu trapeznu formulu. Ovdje na prvom dijelu bih imao ovako aproksimaciju ravno, na drugom dijelu ovako ravno i na trećem dijelu ovako ravno. Greške su, vidite, jako malene, to je ova razlika između crvene, odnosno crne linije i ove ružičaste linije. Meni se čini da je ta greška najmanja, odnosno ta razlika najmanja ovdje u ovom prvom podsegmentu. Pa onda ću baš napraviti ovo kao što je istaknuto, dakle ja ću uzeti ću trapeznu formulu ovdje na početku, a Simpsonovu formulu ovdje na kraju. I onda znači sa trapeznom formulom računam, širina podsegmenta je 1 i puta srednja vrijednost ovih dviju vrijednosti na krajevima, to je 3,9 plus 3,0 kroz 2. A Simpsonova formula, dakle širina pod cijelog ovog od ruba do ruba, na primjeni Simpsonove formule je 2, 2 se dijeli sa 6 i zatim imam vrijednost u jednom kraju, to je 3 plus 4 vrijednosti u sredini i plus vrijednost na drugom kraju, to je 0. I evo tako sam ovdje došao do tog zbroja. Trapezna formula daje 3,45, a Simpsonova oko 3,53 i zbroja 6,98. Ja sam ovdje radio sa samo dva decimalna mjesta nakon decimalne točke u zbroju, jer zapravo sam samo s jednim decimalnim mjestom, odnosno na dvije znamenke, procjenjivao ove visine. Tako da sad ovdje prikazivati veću preciznost jednostavno ne pridonosi točnosti. Samo što ste naučili kako možete, bilo sa slike, bilo ovako, u stvarnom svijetu, mjerenjem pojedinih visina, doći do površine određenog geometrijskog lika, određenog nepravilnog oblika. Ovdje su također ovi video materijali koji su povezani s ovom temom, na primjer ovaj video materijal gdje možete uz pomoć različitih poprečnih presjeka doći do zapremnine brodskog trupa. Ili ove druge video materijale gdje sam također govorio o ovoj temi. Evo, ja se nadam da vam se sviđa i da će vam biti korisno. Do sljedećeg susreta, želim vam lijep pozdrav!